Povratak Dominika Livakovića u Dinamo već mjesecima lebdi nad Maksimirom poput priče koja se sama piše, ali nikako da dobije završni redak. Što vrijeme više prolazi, to je jasnije da se ne radi o jednostavnom povratku izgubljenog sina, nego o složenoj kombinaciji sportskih procjena, tržišnih interesa i, možda najviše, propuštenih trenutaka. S čisto nogometnog gledišta, Dinamo prošle jeseni nije patio zbog vratarske pozicije. Njegovi čuvari mreže nisu ni donosili bodove, ni odnosili prvenstva. Bili su, u najboljem smislu riječi, neutralni. No, nogomet rijetko funkcionira isključivo na razini gole potrebe. Kada se ukaže prilika za povratak bivšeg kapetana i bez ikakve sumnje najboljeg hrvatskog vratara svoje generacije, pitanje prestaje biti tehničko, a postaje strateško. Livakovićev dolazak ne bi bio tek rješenje za danas, nego zaključavanje pozicije na 4 ili 5 godina, simbol stabilnosti u klubu koji se neprestano nalazi između prodaje i obnove. Problem, međutim, nastaje onoga trenutka kada priča prebrzo izađe u javnost, a stvarni pomaci izostanu. Nogometna tržišta ne vole vakum. Dok se čekalo da se povratak sigurno dogodi, u igru su ušli drugi interesi. Genoa, nove ambicije Fenerbahčea, stari dugovi, neisplaćene rate i pokušaji da se financijske obveze prebace s jedne strane stola na drugu. Tako Dinamo dolazi do paradoksa. Ulazi u završni tjedan priprema bez vratara oko kojeg se mjesecima vrtjela cijela ideja. Istina, vratara je najlakše uklopiti u momčad, ali ni to nije zakon prirode. Kako dani prolaze, sigurnost da će se posao zaključiti sve je manja. Na koncu, hladna činjenica briše sve romantične konstrukcije. Livaković je i dalje igrač Fenerbahčea, formalno vezan uz posudbu u Gironi. Sudbina mu je u rukama kluba iz Istanbula, jedinog koji u ovom trenutku raspolaže svim kartama. Dinamo može čekati, nadati se i pregovarati, ali ne i odlučivati. Dok se ta priča razvlači, u Maksimiru se ipak nešto konkretno događa. Dolazak Pola Tabinasa, mladog filipinskog reprezentativca iz Vukovara, nije transfer koji diže publiku na noge, ali jest potez s jasnom logikom. Uz odlazak Pjera Gabriela i ozljede koje su prorijedile konkurenciju, Dinamo si nije mogao priuštiti luksus praznine na desnom boku. Skromna odšteta, igrač kojeg dobro poznaje Albert Capelas i profil koji donosi širinu, to je tip posla kakav veliki klubovi rade tiho, bez fanfara. No dok se desna strana krpa, lijeva postaje razlog za zabrinutost. Problemi s gležnjem Pereza Vinlofa prijete otvoriti rupu koju Dinamo trenutačno nema čime zatvoriti. Ako se situacija zakomplicira, Bruna Goda ostaje jedina prirodna opcija, a takva usamljenost na jednoj poziciji rijetko završi dobro, osobito u europskim utakmicama. Dinamo se tako nalazi u poznatoj situaciji, između velikih ambicija i vrlo konkretnih kadrovskih problema. Povratak Livakovića mogao bi donijeti stabilnost i simboliku, ali dok se čeka rasplet, klub mora rješavati svakodnevne tihe bitke koje često odlučuju sezonu jednako snažno kao i velike transferne sage.